Na čitateljskoj radionici Kabinet čuda, koja se odvija u knjižari Fraktura, a financira je grad Zagreb, zadnji puta smo razgovarali o romanu Johna Williamsa Stoner, kojeg je na hrvatski odlično prevela Patricija Horvat. Stoner je prvi puta objavljen 1965. Nije odmah prepoznat, ali u zadnje vrijeme se dosta čita i postao je neka vrsta hita. Stoner nam se svima dopao. To je zapravo jedan jednostavno napisan, a vrlo slojeviti tekst o jednom običnom životu. O životu jednog običnog lika, Williama Stonera, koji otvara jako puno tema za razgovor. Dakle, glavni lik William Stoner je u centru romana. Roman opisuje cjelokupni njegov život. On početkom stoljeća odlazi sa sela u grad studirati poljoprivredu i plan je bio da se vrati na zemlju, da se malo obrazuje, vrati se na zemlju, pomoći roditeljima, raditi s njima na selu. Međutim, on se tijekom studija zaljubio u književnost, prebacio se studirati književnost i na kraju je i ostao kao profesor književnosti na fakultetu. To je naravno poremetilo odnose s njegovim roditeljima, od kojih je nekako cijeli život ostao otuđen. Zatim roman govori o njegovom odnosu prema književnosti. Vrlo dobro dočarava na koji način nam književnost, to jest na koji način uopće umjetnost može promijeniti život. Velika tema je i njegov rad na sveučilištu, kako se on osjeća na sveučilištu, što misli kakvog bi sveučilište trebalo biti, kakvi bi trebali biti sveučilišni profesori. Tu je njegov odnos s njegovom suprugom Edith. Upoznao ju je vrlo mlad, vrlo neiskusan. Ona je bila iz jedne bogate obitelji, odrasla vrlo zaštićena, tako da bude onako bila je stisnuta i njezina osnovni cilj njezin je bio da poštuje formu. Bila je vrlo formalna, vrlo zakopčana, osobito seksualno i tjelesno. I pisac vrlo dobro opisuje kako se oni zapravo nekako nisu uspjeli sresti, nisu uspjeli ostvariti neki normalan odnos, jer je njezina zapravo sklonost formi završila u nekoj vrsti psihoze. Tu je i odnos sa kćerkom Stonerov, njegov odnos sa rijetkim prijateljima. Svi su likovi u knjizi zapravo karakteri, vrlo dobro su opisani, možemo se s njima nekako prispodobiti i razumijemo razloge njihovog djelovanja, čak i onda kad nam se ne sviđaju. Stoner je melankoličan lik, usamljen i knjiga je puna te neke melankolije. On, s jedne strane možemo reći, zaista nije ni po čemu poseban, a s druge strane pisac je vrlo vješt i napravio je od Stonera napravio jednog pamtljivog lika, on je zapravo jedan vrlo kompleksan lik, iako ni po čemu nije poseban, tako da smo na radionici dosta razgovarali o tome kakav je on. Je li on poslušan i trpan, pa zapravo samo ide onako kako ga život nosi i posebno ne ističe sebe i svoje želje, ili je naprotiv baš sebičan i samoživ i najvažniji mu je taj rad, književnost, to što mu je poziv, pa mu je sve drugo sekundarno. I jedno i drugo se zapravo može braniti. Neko je rekao da se ovo može čitati i kao roman o ljubavi prema djetetu, prema ženi, prema poslu, prema umjetnosti, prema književnosti. To je svakako roman o jednoj otvorenosti životu, prihvaćanju života onakvim kakav on je. I zapravo opis Stonerova života je zapravo samo kao neko polazište da si postavljate temeljna pitanja o životu. I mislim da je zato taj roman toliko popularan i toliko čitan. S jedne strane zato što je Stoner lik kojeg poznajete, kojeg potpuno upoznate, a s druge strane zato što njegov takozvani, mogli bismo reći, običan život otvara sva ta pitanja, između ostalog i ono pitanje koje su postavljali još grčki filozofi, šta je to sretan život i šta znači imati neka
očekivanja od života. Stoner je u svakom slučaju klasik koji otvara brojna pitanja i čak bih rekla da je to jedna od onih knjiga koju bismo trebali čitati više puta u životu, jer će nam u svakom životnom razdoblju se činiti drugačija i otvoriti nam neka nova pitanja. Zato čitajte Stonera.